svo smeće ne ide u isti koš. Od sada je odvajanje otpada omogućeno i stanovnicima općine Bebrina. Na način da smo prijavili projekt u Ministarstvu zaštite okoliša, odnosno Fond za zaštitu okoliša, gdje smo dobili sredstva za ovo mobilno reciklažno dvorište. Znači, vrijednost kompletnog projekta je gotovo 200.000 kuna. Sufinancira ga Evropska unija iz kohezijskog fonda. Njegov je osnovni cilj smanjenje komunalnog otpada. Ovdje će se prikupljati razne stvari koje inače ne mogu razdvajati na kućnom pragu, znači od nekih baterija, stakla, ulja i ostalih svih materijala koje inače ne mogu nigdje odvojiti. Mobilna jedinica omogućuje mještanima svih 7 naselja na području općine pristupačno korištenje. To dvorište, mobilno reciklažno dvorište, će biti u svakom naselju određeni broj dana u mjesecu, tako da bude svima jednostavnije i lakše doći do njega i da imaju priliku blizu, znači da im bude da mogu na lakši način dovesti te otpadne stvari koje imaju, da ih mogu tu ostaviti. Tako će, smatra, imati vremena i za odvajanje, ali i dovoz smeća u vrijeme u kojem svakome najviše odgovara. Dvorištem će upravljati općina Bebrina, dok će za odvoz otpada biti zadužen koncesionar. Da bi stanovnicima novosti oko odlaganja bile jasnije, planirane su i brojne edukativne aktivnosti. Sva djeca i svo stanovništvo na području općine Bebrine trebale dobiti informacije o samom reciklažnom dvorištu, načinu njegovog funkcioniranja i načinu na koji će oni imati mogućnost odlagati otpad u ovo mobilno reciklažno dvorište. Kao podsjetnik, u svakom trenutku dobit će i informativne letke. Kako su svjesni da sve počinje od malih nogu, edukativne radionice usmjerene su i na školsku djecu. Škole su tu jako bitne, one su u stvari i nekakva prva granica, odnosno one koje djecu od mladosti uče na koji način treba razdvajati otpad i na koji način treba čuvati okoliš, tako da se i djeca prilikom odrastanja i kasnije u nekoj zreloj dobi znaju ponašati i prema okolišu, prirodi. Zato je važno, smatra, usaditi im prave vrijednosti i svijest o očuvanju okoliša od najranije dobi. Uz povećanje ekološke svijesti, provedba projekta bitno će unaprijediti sustav gospodarenja otpadom na području općine.